Dobrodošli na izložbu likovnih radionica za djecu Široki brijeg 2019. U ovaj program uveli su nas također polaznici likovnih radionica i lijepo pljevale Iva, Anđela, Matea, Barbara i Monika. A pratili su ih na gitarama dva Šimona, lijepih imena. Ovdje večeras vidite preko 60 uradaka, djece, one manje i onih malo i odraslijih, to se i prepozna na ovim slikama, koje su mahom u tehnici ulja. To je zanimljivo, ja sam u kontaktima sa nekim školama i iz ovih radionica su odlazili i na akademije, i na dizajn, i na srednje škole umjetničke. Pa su se profesori baš zanimali kako to da ovako mali uzrast radi uljanim bojama. A zapravo ja imam puno iskustva u tom poslu, pa znam da je one vodene boje ona je najteža tehnika, a ulje je najlakša, gdje imate mogućnost popravka, dorade, naknadnih ubacivanja, detalja i tako. I mislim da i na ovim slikama večeras možete vidjeti upravo jedan predani rad, strpljivost, gdje rezultat, dakle, ne može izostati. Evo, tu smo malo u prostoru, evo i tjesno, nešto s klimom nije ok, otvoren je prozor, ali ću ja pročitati sad, pa ćete ih vi sve na kraju jedni veliki tjesko pozdraviti, sve naše sudionike ove izložbe. Filip Soldo, David Soldo, Mirjana Sopta, Sara Bošnja, Stela Bošnja, Gabriela Boras, Stea Zovko, Eva Leko, Franka Leko, Vlado Leko, Lucija Begić, Mihajla Čuljak, Nikolina Slišković, Nina Mandić, Eva Tomić, Ana Marić, David Marić, Valentina Pavković, Lana Marušić, Ana Knezović, Jana Odak, Ana Soldov, Sara Odak, Petra Kožu, Petra Slišković, Nina Marušić, Petra Barbarić, Ana Marija Zovko, Ana Zovko, Kata Širić, Nikolina Suton, Petra Čović, Aleksandra Čorić, Lana Crnjac, Božo Pinjuh, Iva Čorić, Petra Čović, Ana Mišić, Monika Čužić, Jure Soldo, Iva Bokšić, Sara Čavar, Klara Naletilić, Ana Kovačić, Matea Brekalo, Iva Skoko, Marko Čerkez, Barbara Sabljić, Nina Čerkez, Leo Marić, Lucija Čerkez, Marija Skoko, Anđela Pinjuh, Petra Mikulić, Milica Čerkez, Lana Čavar, Katarina Čerkez, Ana Marić, Lucija Crnjac, Ana Crnjac, Sara Kvesić, Dora Čavar, Iva Sesar, Vesna Sesar, Ivano Soldo i Iva Čavar. Lijepo mi je s njima, a odlučila sam večeras baš ne govoriti puno. Večeras ne govore
naše radovi, zajednički njihovi, uz moju malu pomoć. I nadam se da ste ponosni. Ja sam jako ponosna na njih, jako je volim, lijepo mi je s njima. I mislim da je Bog znao koga će mi i kada će mi poslati. A imam i tri malo veća djeteta. Rekli su da ne spomnijem, ali sam spratila da život nije bijelo-crn od kad su one sa mnom. Ima tu i topli boja. Ugodno vam večer, lijepo se zabavite, uživajte, a ja s vašom djecom stvarno uživam. U daleka carstva nose. Njena ljubav mene grije, njeno srce zaljubije. Znam, nada mnom uvijek bdije, majka, bit će najljubije. Izuzetna mi je čast što sam večeras ovdje, želim vas pozdraviti u svoje osobno ime i u ime gradonačelnika Mire Kraljevića. Evo ja ću ponoviti ove anđelkine riječi, neću stvarno biti duh, neka ove slike večeras govore umjesto nas. U prvom redu želim čestitati svoj djeci na ovim radom, jer su stvarno odlični. Mislim da ovdje ima puno talenta i nadam se da će se to iskoristiti u budućnosti. U drugom redu želim zahvaliti Srećku i Anđelki na njihovom angažmanu. I na kraju vama roditeljima koji ste potaknuli svoju djecu na ovo i učite ih kreativno razvoju, za koji mislim da je jedan od najvažnijih. Znaš li što ću ja postati kada odrastem? Za tvoju ljepoću svijete. Ja, kada odrastem, jako veliki, ja ću postati dijete. Najljepše je kad odrastaš, a ostaneš dječinstvo. Pa svi misle da si velik, zato što si profesor, što si doktor od imena, stručnjak za rakete, a ne znaju da si velik, zato što si dijete. Možeš biti pilot, rudar, slavni pisac knjiga. Dijete tu je svaki posao lagan kao igra. Ma nosio ja u glavi i sve fakultete. Kad odrastem jako velik, ja ću ostati dijete. Zeleno svjetlo na semaforu, kao slatkog rođe na stolu, kao cika djeca u toplome moru. Osmijeh je kao novac iz punog novčanika za beskućnika, kao sloboda za uvijeka. Osmijeh je poput kruha za gladna čovjeka. Smiješti se, to nije posao lak. Ti su
svojim osmijem, osmijem svijetu i živjetom i živjetom. Tvoj osmijeh je uvijek za druge i samo za druge ga nosiš. I upam ti dobro što više ga trošiš, još više potom tvoje srce puni životu. Ima ti osmijeh na liniju, to ti kao hvojati sreću. I sve oko sebe darivati sreću. Osmijeh je kao najljepši cvijet za vodno odliče. I dobro ga mijenja se svijet i gori liče.